Nakon 50 godina svećeničkog staža i 75 godina života, doktor sociologije don Ivan Grubišić u Župi Svetog Roka održao je posljednju misu kao aktivni svećenik. Grdno se varaju oni koji misle da ću sada šutjeti, poručio je don Ivan Grubišić. U utorak navečer ispred kapelice Svetog Ante na tvrđavi Gripe pred oko 2000 ljudi na blagdan Svetog Roka od mnogih obožavani, ali osporavani svećenik don Ivan Grubišić održao je svoju oproštajnu misu pred zasluženu mirovinu. Nedavno je navršio 75 godina života i čak 50 godina svećenstva. Sada seli u kućine odakle poručuje svima, neće šutjeti. Bili ste mi Božji dar i ostaćete u mojim mislima, u mom daljem djelovanju, misleći na vas, bit će mi to pogonsko gorivo da idem dalje, koliko Bog dozvoli, da idem dalje neustrašivo, bez ikakvog kompromisa kad treba reći istinu i založiti se za čovjeka. Kompromisa tu nema. I kako to neki očekivaju, da sad kad sam u mirovini da ću zašutit, grdo se varaju. Među okupljenim mnoštvom vjernika nije bilo drugih svećenika, barem ne u svećeničkim odorama. Možda je tome razlog što don Ivan ni u posljednoj propovjedi nije propustio kritizirati trenutnu situaciju u državi, ali i u crkvenim strukturama. Uzimamo iz zajedničke kese koliko hoćemo, a da u nju ne stavljamo ništa, niti bilo kome polažemo račune, što s tim silnim milijunima, ako je dolaze do milijarda, što se radi. Dok neki oblažu fasade oniksom, drugi kopaju po kantama. Mi se s tim mirimo. Mi smo često puta kao ovce osuđene na klanje, da šerifi i šejici žive na račun osiromašenog naroda. U nekoliko navrata bio je prekidan aplauzima publike. U svojoj dugoj i vrlo emotivnoj propovjedi župnik Splitske župe Svetog Roka izmamio je pokoju suzu, obraćajući se svojim župljanima i svim okupljenima kao svojim najbližima. Evo majke moje, evo braće moje, svi ste mi kao otac i majka. Prirasli srcu, hvala na razumijevanju i podršci i zaista smo ostvarili ono što je Krist ostvario, da su mu ljudi, bez obzira na njihova opredjeljenja, i majka, i braća, i sestre, to su mi najveće blago. Vi ste mi kroz ovih skoro 40 godina djelovanja u Splitu, a na poseban način poslije 90. godina bili potpora, bili dar, ljudi razumijevanja na jednu moju riječ koja je bila beskompromisna, pogađala u sridu, tako ja mislim, i dijelila ljude na one koji su bili jako protiv i na one koji su me skoro bez razloga obožavali. Tijekom svog mandata u Župi Svetog Roka don Ivan je sagradio crkvu, dvije dvorane i drugi stan, te privukao mnoštvo vjernika iz drugih župa kao i ateista. Ima ljudi koji su me podržavali, javljali se, slušali preko televizije predavanja ili propovjedi, pitali me don Ivane, rado bi došli na tu zadnju misu, ako to vama neće smetati. Samo dođite, ništa ne smeta, neka bude toga bla, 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 koliko god hoće, ali s tim sve završava. Mi gradimo novi svijet. Ovdje je na ovom mjestu i u dvorani tamo posijana riječ. Vjerujemo da će donijeti ploda, a vidi se večeras da ta riječ, ljudska, otvorena, zauzeta, donosi ploda. Pa tima s kojima nisam dijelio svjetonazor,
ali smo se jako dobro razumijeli, zahvaljujem. Sama pričast na posljednoj misi trajala je gotovo sat vremena, a nakon obreda župljani su Don Ivanu darovali nastup klapa Vox Anime i Šufit, a potom mu je doktorica Mirjana Nazor u ime vjernika darovala maketu ergonomske stolice koju su za njega naručili kako bi mogao uživati u mirovini. Don Ivan je najavio kako će ga se u buduće moći gledati preko televizije jer će od listopada nastaviti s redovitim radom u Hrvatskoj akademskoj udruzi te održavati sastanke utorkom navečer. Upravljanje župom Svetog Roka preuzet će Don Matko Žaja koji je do sada bio župnik u Žeževici. Nesumljivo je da će njegov budući rad biti pod posljednim lupom župljana Svetog Roka i da će ga mnogi uspoređivati sa umirovljenim Don Ivanom.